Poštovani gledatelji i slušatelji, dobar vam dan i dobrodošli u prvu emisiju Novosti iz Europskog parlamenta. Danas je Europskom parlamentu u Briselu sve u znaku mladih poljoprivrednika iz cijele Europe. Oni su se okupili na 5. Europskom kongresu mladih poljoprivrednika u organizaciji Kluba zastupnika Europske pučke stranke. Kongres je upravo završen, na njemu su sudjelovali i hrvatski predstavnici, a s nama su danas u otvorenom studiju Europskog parlamenta u Briselu hrvatska zastupnica, ujedno i ambasadorica natječaja za najboljeg mladog poljoprivrednika u Hrvatskoj, Marijana Petir. Dobar dan. S nama je i pobjednik tog natječaja, najbolji hrvatski mladi poljoprivrednik Ivan Gašić. Te dvojica nositelja najboljih ovogodišnjih projekata, Zvonimir Kalić i Tvrtko Matijević. Dobar dan. Krenimo od samog početka. Zastupnica Petir, kako ste postali ambasadoricom ovog projekta i što on za vas znači? Europska pučka stranka, čija sam članica, pokrenula je organizaciju izbora najboljeg mladog evropskog poljoprivrednika na evropskoj razini. Ove godine se održao 5. kongres po redu gdje su se okupili najbolji mladi evropski poljoprivrednici, a mi koji smo zastupnici u Odboru za poljoprivredu i ruralni razvoj, koji posebno podržavamo mlade poljoprivrednike, imenovani smo ambasadorima za svoje države članice i ja sam organizirala 3 puta za redom natječaj u Republici Hrvatskoj, gdje su se stvarno od reda javili odlični mladi ljudi koji vjerujem da imaju perspektivu sa svojim inovativnim, održivim i kreativnim projektima i svaki put me iznova oduševe i motiviraju da se još snažnije za njih borim. S nama je u studiju i pobjednik ovogodišnjeg natječaja Ivan Gašić iz Osječko-baranjske županije, koji je jutros Hrvatsku predstavljao na europskom natječaju. Gospodine Gašiću, zbog čega ste se uopće prijavili na ovaj natječaj? Možete li nam reći na koji način vam je on koristio? Od samog sudjelovanja, pobjedi na hrvatskom natječaju do predstavljanju Hrvatske ovdje u Briselu. Prijavio sam se s razloga zato što mislim da je to jedan sjajan projekt koji može pomoći jako puno mladim ljudima. Naravno, tu se za vas i čuje, ja sam u tome natječaju pobjedio. Najviše mi je koristilo što se tiče prodaje mojih proizvoda. Naravno, ljudi su me prepoznali, znali su da se radi o kvalitetnim proizvodima i tu mi je najviše pomoglo. Vamo dolaskom u Brisel, naravno, to je jedno jako lijepo iskustvo, jako sam ponosan što sam ovdje. I naravno, kad sam vidio ove nove projekte, možete im se samo diviti, upoznati nove ljude sa novim idejama i to je jedno iskustvo koje se ne može zaboraviti. Riječ je o proizvodnji sireva, a tome ćemo se vratiti malo kasnije. Tvrtko Matijević je bio jedan od 10 finalista ovogodišnjeg natječaja. Izazvao je veliku pozornost upravo svojim proizvodom, pčelinjim otrovom. Gospodine Matijeviću, recite nam nešto više o ovoj zanimljivoj proizvodnji. Ukratko, dešava se to da u Hrvatskoj svake godine proizvodimo sve veću i veću količinu meda, a tržište je sve manje i manje. Prvenstveno zbog uvoza argentinskog meda, kineskog meda. Što znači da od praktički postojećih košnica moramo početi proizvoditi nus produkte. Znači, većina ljudi je bazirana samo na med trenutno, a mi pokušavamo, znači, tražimo tržište za pelud, propolis, matičnu mliječ, pčelinji otrov. Trenutno imamo jako dobro tržište za pčelinji otrov, te u skorijoj budućnosti nadam se otprilike da ćemo se udružiti nas oko 100 pčelara da proizvodimo. A kako bi rekao, naše tržište Hrvatsko je relativno malo po pitanju pčelinjeg otrova, te se moramo bazirati na vanjska tržišta. Znači, prvenstveno, tražimo države koje imaju farmaceutsku industriju jako naprednu koji će iskoristiti taj otrov. Trenutno surađujemo sa ljudima iz Rusije, oni uzimaju naš otrov. Ali u skoroj budućnosti nadam se da će biti više zainteresiranih ljudi za otkup pčelinjeg otrova, te ćemo automatski napraviti zadrugu gdje očekujem da će nas u relativno kratkom roku biti 100 pčelara. Otrov zvuči opasno, ali za što se on koristi? Pa najviše se koristi u farmaceutskoj industriji, znači za proizvodnju krema protiv bora. To je, ajmo reći, jedan tip kreme. Imamo drugi tip kreme koji služi za multiplu sklerozu, artritis. I, ajmo reći, sad tu postoji treći tip kreme koji je za sportaše. U biti, taj najviše se koristi prirodni botoks, tako ga i nazivaju, ta krema za žene itd. itd. No, međutim, ovi ljudi sa kojima ja surađujem, oni najviše koriste otrov u kremi za sportaše. Znači, sad da ne nabrajam te ruske sportaše koji su ga koristili do sad, u biti kad izdržljivost mišića dođe do 100%, dokazano je da sa otrovom od 10 do 20% povećavamo funkciju mišića. Analizom tih krema
nemamo niti jednu supstancu koja je na doping testu zabranjena, što znači da imamo proizvod koji je savršen. Gospodine Kaliću, vi nudite široku paletu proizvoda od industrijske konoplje. Kako ste se odlučili baš za tu biljku i jeste li očekivali da će vas ona dovesti među 10 najboljih? Pa evo, još jedan put hvala na pozivu. Da, postoji jedna priča koja je jednim dijelom žalosna, a drugim dijelom jako zanimljiva i lijepa. Ja volim uvijek reći svako zlo za neko dobro. Naime, moj djed je teško obolio od karcinoma na mozgu, primjenjivao je konopljino ulje hladno prešano, tada ne naše iz našeg uzgoja, jer smo i mi, naravno, poljoprivrednici sa sela, bavili smo se nekim drugim kulturama u to vrijeme. Mom djedu je to jako puno pomoglo. Imao je savršene rezultate po pitanju zdravlja i bio je veliki inicijator moje obitelji i meni da napravimo jedan preokret u životu i u obitelji. Da ne napustimo našu domovinu, nego da ostanemo, da bivamo na našoj zemlji koja je zaista Bogom dana i nudi takve blagodati. Počeli smo sa konopljom 2014. godine. Inače smo ekološki proizvođači i na sasvim malih 8,5 hektara proizveli najbolji prinos ekološkog sjemena industrijske konoplje. Nismo ga imali kome plasirati, bili smo onako malo stirani u kut i odlučili smo napraviti finalni proizvod, jer to je bio jedini način da vratimo ona uložena sredstva koja su bila za sjeme. Tako je se započelo. I evo, ta paleta se proširila unazad nekoliko godina rada na cirka 20 proizvoda. Naprimjer, ulje konoplje, to je hladno prešano, proteinski prah, brašno, sjemenke, imamo čaj konoplje, imamo vam med s konopljom, imamo vam kozmetiku, imamo puno, puno toga gdje se svako od nas ponaosob može pronaći. I naravno, vrlo je korisna, vrlo je zdrava i evo, perspektivna biljka za Hrvatsku i za budućnost. Gospođo Petir, vjerujem da ste se kroz ovaj projekt upoznali sa mnogim mladim poljoprivrednicima, njihovim kreativnim projektima. Možete li istaknuti neke koji su vam ostali posebno u sjećanju i imali u Hrvatskoj budućnosti za mlade poljoprivrednike i poljoprivredu općenito? Rekla bih da na svakom natječaju koji sam raspisala je bilo doista sjajnih mladih ljudi i ne želim nikog posebno izdvajati, osobito zbog toga što sam se ja i sama izuzela iz ocjenjivačkog povjerenstva kako bi ostala nepristrana, jer mislim da su svi doista sjajni, da svakom od njih treba stisnuti ruku i čestitati, zato što ponekad u doista nemogućim uvjetima koje vladaju u hrvatskoj poljoprivredi, prije svega na hrvatskom tržištu, oni ipak uspijevaju. I nekako su, rekla bih, svjetiljka u tami koja daje signal svima onima koji se možda kolebaju, bili se bavili poljoprivredom ili ne, da doista čovjek može biti uspješan, ali mora jako puno raditi. Pa sjećam se, evo, kad je Ivan Gašić bio proglašen najboljim mladim hrvatskim poljoprivrednikom, rekao je da radi 12 do 14 sati dnevno, da su mnogi njegovi kolege napustili Slavoniju, napustili plodnu zemlju, bez obzira što su neki završili fakultete, rade nisko kvalificirane poslove u drugim državama članicama. On je pokazao hrabrost, kao i gospodin Kalić, gospodin Matijević i svi ostali koje smo danas ugledali. Dakle, pokazali su tu jednu hrabrost da unatoč tome što je teško, žele se boriti i rekli bi, Bog voli hrabre, tako da su u tom svom poslu i uspješni, otvaraju im se nove perspektive, nova tržišta. Ono što mislim da je najvažnije, da ti njihovi pozitivni primjeri jesu ohrabrenje drugim mladim ljudima i nadam se da ćemo na puno bolji, pametniji način koristiti tu našu plodnu zemlju koju imamo za proizvodnju hrane, ali isto tako da ćemo u stvari kroz bavljenje poljoprivredom zadržati mlade ljude na selu, jer dok oni žive tamo, čuva se biološka raznolikost, proizvodi se hrana, čuvaju se na kraju krajeva i naše vrijednosti. Spomenuli ste gospodina Gašića. Gospodine Gašiću, vaša je priča zapravo veoma inspirativna. U teškom trenutku za vaše obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo vi ste donijeli hrabru odluku i odlučili nastaviti proizvodnju. Je li vam ikad bilo žao zbog te odluke i biste li je danas ponovo donijeli? Nije mi bilo žao. Naravno da je bilo teška situacija. OPG je bio pred zatvaranjem. Jednostavno, cijena mlijeka je bila preniska. Nikako se nisam mogli naći da ostvarite nekakvu profit. Ja sam se tu pobunio i tu je otac odlučio prepisati gospodarstvo na mene. Naravno, u početcima je bilo jako teško. Kako je bilo njemu, tako je bilo meni, ali sam se bavio proizvodnjom mlijeka. Ali sa sestrom sam donio odluku da idemo otvoriti mini siranu. Dakle, moramo napraviti nekakav korak naprijed, biti malo drugačije od ostalih. I to se pokazalo kao jako dobra odluka, zato što gdje god se pojavim na ocjenjivanju sireva, moji sirevi dobivaju zlatne medalje, prodaja iz dana u dan sve više raste i to je moja budućnost. I da moram donositi tu odluku opet bih isto postupio. Čestitke.
čestitke. Ako mogu samo dodati, kad sam organizirala predstavljanje Slavonije i Baranje ovdje u Briselu i obilježili smo ujedno i Dan državnosti Republike Hrvatske, tada smo predstavili Belgijancima Ivanov sir. I to je bio veliki izazov i bilo nas je malo strah doći pred Belgijance koji imaju stotine vrsta sireva sa našim sirom. No moram reći da su i belgijski novinari, belgijski blogeri, ugostitelji koji su došli kušati rekli da je doista sir odličan. Tako da evo, čestitam Ivana još jednom na odličnom poslu. Prilika za izvod je tu, dakle. Gospodine Kaliću, gospodine Matijeviću, vjerujem da ste imali prilike u ova dva dana upoznati neke poljoprivrednike iz ostatka Europe. Čuli ste njihove projekte jutros. Kako vam se čini gdje je Hrvatska u odnosu na njih? Pa, meni je prvenstveno drago što sam imao prilike upoznati naše mlade poljoprivrednike, što smo mi prvenstveno stvarali odnose i kontakte i počeli graditi nekakvu zajedničku priču, hrvatsku priču. Lijepo je čuti, doći u Bruxelles, vidjeti nešto novo, odnosno vidjeti što drugi mladi poljoprivrednici iz cijele Europe rade. To su izuzetno kvalitetni, vrijedni primjeri za nas, dobri inovacijski primjeri, pa tako recimo i sad za mene, ako bi se možda želio ponovo prijaviti, već nekako mogu reći lagano ideju imam, pa sad ako bude bilo Božja volja vidjet ćemo, ali vjerojatno će nešto biti sigurno. Ukratko, u ovom kratkom razdoblju od dva dana upoznao sam dosta ljudi iz Europe, stvarno imaju predivne projekte, što plantaže, kakve su zasadili, evo, dečko koji je sada pobjedio iz Portugala, stvarno plantaža od 70 hektara badema, ja ništa takvo nisam vidio i svaka mu čast na tome. A što se tiče poznanstava za dalje i ostalo, trenutno postao sam šokiran da su ljudi praktički izvana čitali ne samo našeg pobjednika, nego su čitali sve naše projekte. Tako da su se stekla mnoga poznanstva od ljudi koji su recimo pčelari, evo, tipa čovjek iz Bugarske se meni javio, iako ja njega ne znam, no međutim, evo, stekla su se neka poznanstva i sve, pa ćemo se čut i vidjeti pa šta bude. Biće valjda prilike za suradnju i novi susret. Gospođo Petir, možda za kraj jedna poruka mladim poljoprivrednicima. Pa, htjela bih ih ohrabri da ostanu živjeti na svojoj očevini i djedovini, da koriste resurse koje imaju i da daju najbolje od sebe u tom poslu koji je vrlo zahtjevan jer je pod otvorenim nebom i suočen sa mnogobrojnim izazovima od klimatskih promjena do nekih vanjsko-političkih odluka poput ruskog embarga koje doista izazivaju poremeće na tržištu. Ono što ja mogu obećati da ću se i dalje kao zastupnica boriti da se ti uvjeti na tržištu poboljšaju. Donijeli smo u Hrvatskoj zakon o suzbijanju nepoštene trgovačke prakse. Sad se borimo da se to učini na europskoj razini jer mislim da je to jedan od najvećih problema. Ali želimo također i da mladi poljoprivrednici mogu ući u posjed poljoprivrednog zemljišta, da to bude normalno, a ne da netko ko živi 200-300 km daleko može kupiti zemlju, a da mladi poljoprivrednik koji živi tamo gdje ta zemlja doista jest ne može ući u njen posjed. Također mislim da treba bitno raditi na tome da se smanje kamate na kredite, da budemo konkurentni sa ostalim mladim poljoprivrednicima u drugim državama članicama i naravno ono što je jako važno da se i ti vlasnički odnosi malo nekako promijene, da se roditelji ohrabre da na vrijeme prenesu vlasništvo OPG-a na svoje sinove i kćeri. Ne samo zbog toga što su potpore u tom smislu vrlo izdašne za mlade poljoprivrednike, može se bespovratno ostvariti sada 50.000 eura, a prema prijedlogu nove reforme zajedničke poljoprivredne politike 100.000 eura, jer nisam od onih koji misle da novac rješava sve. Imamo puno ovih drugih stvari koje sam nabrojala koje trebamo riješiti, prvenstveno nepoštenu trgovačku praksu, ali to može biti jedna motivacija mladim poljoprivrednicima da shvate da nisu sami, da smo stvorili za njih okvir, da imaju određenu podršku i financijsku i da im samo treba dobra volja, puno upornosti i hrabrost da se uhvate u koštac i pokažu da su doista sposobni, inovativni i kreativni što oni jesu. I evo moram reći i našim tu mladim poljoprivrednicima u studiju, ali svima onima koje smo danas gledali da su stvarno ponos Hrvatske i ponos Europe. Da, smatram da naši današnji mladi poljoprivrednici, njihovi kreativni projekti mogu biti inspiracija i svim mladima da ostanu živjeti u Hrvatskoj u veoma teškim vremenima.
Bilo je to sve za našu današnju tematsku emisiju Mladim poljoprivrednicima. Zahvaljujem mojim današnjim gostima, a zahvaljujem i vama, dragi gledatelji i slušatelji. Ja sam Valentina Gusić. Do sljedeće emisije pratite mrežne stranice Europskog parlamenta i zastupnice Marijane Petir, petir.eu.